Evo me u kloštaru Podravskom. Ispred crkve. Piše se zove crkva Kloštar Podravski. A ovdje ima još jedan interesantan detalj što ću vam sad pokazat, što je mene jako opčinilo. Vidite, tu su sve lijepe te njihove stare. Pazite ovo. Eno ga. Nastamba. Ptica. Selica naših rogoda. Vidite gdje su one zgnjezdile se, našle svoj dom. Mi, Lina.